Dobroveče, dobrodošli u još jedan cruising. Sa nama je večeras Sanja Baković, s kojom ćemo se probati odvaliti poezijom, ali ovaj put njezinom poezijom i njezinim razlozima za poeziju. Sanja, dobroveče. Dobro večer, hvala na pozivu. Jel imamo tremu? A Bokunić imamo. Bokunić. A što je ta trema? Šta s njom radimo? Zašto ona? Šta znam, to je taj neki titrajući strah koji izvlači iz središta i misli da je jako važno kako ćemo biti viđeni. Strah od slike o sebi, hoće li ona zapravo odgovoriti na očekivanja vlastita i tuđa, više tuđa zapravo. A Mićanović kada piše o tvojoj zbirci, on spominje tu drhtavicu iznutra. Ja bih volio da mi malo opišeš nju. Kada si ju prepoznala i kada si ju odlučila javno obznaniti? Pa, drhtavicu iznutra u vezi pisanja sam upoznala i prepoznala davno. Mislim da je bila nekud prva godina faksa, čak srednja škola kad sam ja počela pisati, ali to je ono bilo u nekom škafetu sakriveno. I onda je ta drhtavica tinjala, tinjala, čekala neka vremena da izađe iz ormara i da se usudi pokazati. A sa njom je zapravo povezana ta eksterna validacija, jel da? Mi Jeste. stalno želimo biti šta prihvaćeni, voljeni, odobreni. Što želimo? Što ti se čini? Voljeni, Voljeni? kao prvo voljeni, kao Mi prvo voljeni. zavodimo tom poezijom. Pa ne, mislim da ne zavodimo poezijom, da se poezijom otkrivamo, a da zavodimo upravo sapetošću onoga što jesmo, da zavodimo sužavanjem te slike i njezinim ušminkavanjem. To je ono čim se zavodi, to je ono kad smo se nekako za van pripremili da to bude spakirano, a da, poeziju ne zavodimo, mislim da je ona puno istinskija od onog što zavođenje jest. Zavođenje mi je kao neka mala, dobronamjerna laž, tako gledam zavođenje. Znači, u zavođenju nužno igramo neko idealno sebe. Da, nešto što želi biti voljeno. Pa, znaš, nekog zavodiš pa hoćeš da ti budeš taj kojeg će se voljeti, kojeg će se grliti, kojeg će se primiti u neko sigurno okruženje, da. Tebe sam vrlo ne fair pitao što je trema za početak, inače svoje sugovornike pitam kako su, pa ćete sad pitat kako si. Pa drhtavo. Da budem iskrena, da. Bio je pun i nabijen dan i nakon toga nekako sam došla k tebi da se smirim u dnu svoga bića. Ja bih volio da nam negdje kreneš pričati o tome šta je zapravo značilo za tebe ući u to pjesničko polje i kada si se zapravo stvarno odlučila. To je kao ono kada se homoseksualci odluče outati jer nemaju izbora, jel? Jel je to pitanje bilo života i smrti ili je to bilo nešto drugo? Pa u jednom trenu je bilo pitanje života i smrti, skupilo se kako bi neki rekli, pjesmica. I znam da je bila neku 2014. Ja sam skupila sve te pjesme koje sam pisala i kroz tu radionicu na koju sam išla u CKP i onako sa strane i od prije i od poslije u međuvremenu i kroz cijeli život sam rekla pa ja bih stvarno voljela da to dobije neke korice, da to dobije neki oblik. Ali relativno sam ja već bila kako bih rekla, stara za neku tu prvu knjigu, ali evo, 2016. kad su izašla Plovna mjesta, bilo mi je nekako drago. Bilo mi je neko vrijeme da onda to sve izađe pred neku čitateljsku publiku, kako se to kaže, i time se otvorilo takozvano književno polje za mene, a onda su krenule ove neke moje ne popratne, nego zapravo paralelne aktivnosti vezane za poeziju, tako da je i pisanje i čitanje i ta cijela priča sa objavljivanjem mog izbora tuđih, najdražih tekstova, to se sve nekako paralelno dešavalo. A preko tebe i preko nekih naših drugih kolega djeluje da to pjesničko polje, unutar književnog polja ima
ima svoju relevantnost, da nas ima puno, da govorimo možda čak i slično, da je taj glas sličan. Je li to pretjerano za tvrditi? Ja mislim da nije pretjerano i znaš kad sam zapravo shvatila da nije pretjerano, jučer je bio 21. ožujka, Svjetski dan poezije i možda više nego ikad sam vidjela po medijima, po društvenim mrežama, svi su nešto objavljivali, svi su kačili neke svoje najdraže pjesme, pjesnike, svi su se sjećali ono od školskih lektira do nekih svojih ono suvremenih autora. Tako mislim da je jak ta impuls da se ljudi povežu s poezijom, da im ona nešto znači i da to nekako snaži, da se to osnažuje kroz više razina. Ali što, ti si meni u jednom intervju rekla, a i inače sam i istekao taj dojam da ona za tebe ima nekakav magijski čarobni učinak, da ima gotovo, pa možda čak i terapeutski efekt. Pa možda da mi to isto malo još dodatno objasniš, odnosno nama koji isto možda vjerujemo, a ne znamo to artikulirati. Ima mi magijski učinak zato što trenutak u kojem se kao baš u meni stvara impuls za pjesmu ne dolazi iz racionalnog i nije nekako uvjetovan, barem kod mene, ono nekom voljnom akcijom, sad ću ja postaviti koncept i sad ću ja njega napuniti pjesmama. Ono ne, nego nešto se iznutra akumulira, složi, dogodi i onda ta kao pjesma izađe. Baš sam sad zadnjih dana nešto pisala i vidim da što je to, jel ja to uopće razumijem ovako kad izađem iz tog stanja pa zapravo idem čitati od kud je to došlo, kako se to složilo, ja to ne znam objasniti. Baš sam čitala ovih dana jednu anegdotu kako je onaj engleski viktorijanski pjesnik Robert Browning pišući jednu svoju pjesmu rekao, kad smo je pisali, razumjeli smo je ja i Bog, a kad sam je završio, razumio je samo Bog, kao da i on sam ne zna zapravo kako je ona nastala i što je zapravo napisao. Tako da to mi je bilo baš onako dosta rezonirajuće. A jel imaš strah od tog proboja, ajmo uvjetno rečeno reći, nesvjesnog? Kada samu sebe kasnije analiziraš, kada samu sebe uređuješ, čitaš, jel ti... Nemam strah, voljela bi da je ono zapravo hrabrije nego što jest. Mislim, voljela bi da je hrabrije nego što jest. Zašto nije hrabrije uvijek? Zato što je sapeto. Zato što je sapeto realitetom. Koji je sav u nekakvim zadanostima ono, nekog vanjskog života koji je takav kakav je. Mislim da mu tom nesvjesnom treba više vremena, trebamo više tišine, trebamo više nekog poniranja, u prepuštanja tog mjesta tom mjestu. Zato moraju biti nekakvi uvjeti. Iako, naravno mora biti taj neki disciplinirani, voljni aspekt, isto živi i prisutan, ali mislim da ovo drugo možda čak bar meni se čini važnije. A reci mi, kada za tebe počinje ili da li ti uopšte išta znači ta sintagma pjesničko istraživanje? Znači. Znači, recimo kad sam u ovoj knjizi radila ovaj zadnji ciklus nakon ciklona, ovaj indijski ciklus, morala sam dosta istraživati zato što je riječ o nekim narativnim pjesmama i morala sam nekako cijeli kontekst istražiti, znači i faktografiju i nekakav kulturološki, čak i antropološki moment, tako da pjesničko istraživanje osim istraživanja samog vlastitog glasa i osim istraživanja jezika ponekad zahtijeva, možda čak kao i u prozi, zahtijeva taj neki, to neko istraživanje koje se onda širi, razumiješ. Tvoje, inače, mjesto djelovanja ili mjesto obrazovanja je isto dosta vezano na neki način za fikciju, etnologija. Pa, zapravo moje temeljno obrazovanje je novinarstvo. Znam. To je bila moja neka ta bitka da li da odem na
kroatistiku, na te humanističke znanosti ili na novinarstvo. Na kraju sam ja skužila u početku, možda sam i pogriješila, ali sam ipak nekako odvozila to do kraja. Kasnije sam upisala doktorat iz etnologije i kulturne antropologije kojeg nisam završila, ali me je zanimalo da... Ima sam osjećaj da ti to više pripada nego novinarstvo, kao što je meni ta književnost. Naklonno, kad sam isto nakon novinarstva išao, više pripadalo nego samo novinarstvo, iako se kasnije zavrtilo nešto drugo i tako dalje. Pa me zanima, to jeste vezano za fikciju? Pa jest, ali nekako nekima od nas treba vremena da si dopuste da dođu na mjesto na koje pripadaju istinski. Neko dođe na to mjesto odmah i odmah s tog mjesta kreće, nekom treba malo vremena, to jest malo zaluta. Recimo da se to i meni možda dogodilo. Ne da sam bila na krivom mjestu, nego je to neko osluškivanje sebe, gdje sam ja zapravo, što zapravo mene zanima, gdje je to moje unutrašnje, gdje ono želi biti, u kojoj grani, u kojem polju, među kakvim informacijama, na koncu i među kakvim ljudima. Jer, znaš i sam, nije isto čime se baviš, okolina oko tebe se onda mijenja oko toga, ovisno o tome što nosiš u sebi i koji su interesi. Ja. Jasno. Da. Kako je bilo tvoje emancipatorsko buđenje? Da, sad si iskoristio tu blesavu sintagmu, ne znam ti sam to rekla. Ha, čuj. Ne znam. Ali jako bi zanimljiva, zato što je točno. Zato što se zaista radi o buđenju i radi se o nužnom buđenju. Sad kako kod koga i kako ko je u stanju to detektirati, odnosno kasnije prepričati, sumirati, osvijestiti opet iznova. Pa buđenje, osim onog doslovnog buđenja iz sna u javu, buđenje ima i čak i neku spiritualnu konotaciju. Dakle, buđenje iz sna u nekakvom ono društvenom matriksu prema nekoj istinskoj stvarnosti koju osoba otkriva kroz svoje neko spoznavanje, sazrijevanje. A što se tiče emancipatorskog, možda bi mogli povezati s knjigom i koja zapravo govori dosta o različitim aspektima ženskog iskustva, pa je onda to buđenje bilo na tim nekim razinama otkrivanja ko sam, šta sam kao žena, što sam prošla i što prolaze moje drugarice, kolegice, suputnice, ta neka solidarnost koja je onda spajala sve te priče, odnosno pjesme pretočene u poeziju. Što je gradilo tu solidarnost? Pa, koja je temeljna uvjerenja? Pa to gledanje u drugom, u drugoj, u tuđoj životnoj priči koja zapravo nekud rezonira i sa vlastitom mojom životnom pričom. Dakle, promatranje, suživljavanje, suputništvo, mjerenje gdje smo iste, gdje smo različite, što nas sveže i pogotovo taj neki, pa možda je teška riječ, ali možda taj neki traumatski dio koji kad vidiš u drugom, nekako ga zabilježiš i onda preko tog mjesta ulazi u pjesmu. Što ti se čini da još trebaš emancipirati? Hrabrost. Hrabrost, upravo ovo prvo pitanje koje si postavio, dakle, da to nesvjesno više prodre, da iz njega se više stvari oslobodi. Dakle, hrabrost, svakako hrabrost glasa. To će doći pod kojim uvjetima? Kako ti se čini da će ići taj put? To će doći pod uvjetima same hrabrosti. Dobro. Dakle, pod uvjetima same hrabrosti da ona samu sebe lomi kao, znači, ono, kad su karte zatvorene, jednu po jednu zapravo otkrivaš sam sebi i kažeš, aha, sad ću tu, pa će se to nekako spojiti, nadam se, otvoriti. Kada si pisala o iskustvima opresije raznih oblika, jesi li strahovala o tome da ponavljaš opće mjesta? Jesam. Jesam. Strahovala sam, ali nisam imala izbora. Za mene je to u tom trenu bilo nekako važno osobno i onda sam ušla u taj rizik. Ima dosta općih mjesta i
Mislim, nije ovo optužnica, nego znam da je jako riskantno. Je, riskantno je i ušla sam u taj rizik jer... Ali nekako vrijeme je takvo da ono dopušta taj rizik. Tako da... Evo. Usudila sam se. Neka se. To je bilo jako, jako hrabro. I meni jako negdje... Sad ću ja isto izreći emancipatorno, zato što me podučavala tvoja poezija. Nije me varala, davala mi je natuknice, davala mi je objašnjenja, davala mi je okvir, davala mi je sigurnost u tom smislu čitateljsku da nisam prevaren, evo, recimo to tako. A to znam osjetiti u umjetnosti, a ne volim prevare, pa... Sad ti ja najradije da smo u zamijenjenim ulogama rekla šta to znači biti prevaren u umjetnosti. Pa to znači manipulirati. To znači dodvoravati se čitatelju, to znači negdje zadovoljavati najniže opće strasti koje se ne žele emancipirati. Mi puno toga u sebi ne želimo ubiti, a to nas ubija, tako da bismo mi trebali napraviti taj korak. Ali ne želimo, jer odustajanje od iluzije otvara prostor za slobodu, a sloboda je naporna, jel? Bome je. Trebaju onda to nekako spojiti s tom odgovornošću i treba, ne znam, onda kolo igrat kak se već igra, pravilno, točno u odnosu na tradiciju, a to je doslovno, to su boxes. Kad čujem riječ tradicija. što čuješ kad čuješ riječ tradicija? A čujem tu dvojakost. Čujem dvojakost. Čujem ono, čujem neke dobre temelje, a i čujem, kad govorimo o jeziku, a kad govorimo o nekim društvenim normama, ograde, očekivanja, nekakav život koji je uvjetovan na očekivanjima drugih, koji je uvjetovan očekivanjima okoline, koji ide linearno. A da se vratimo na početak, ako zaronimo u nesvjesno, tu nema linearnosti, tu kao iz Pandorine kutije izlaze zapravo dijelovi nas. Tako da, eto, izlazak iz okvira, nekoga, zato dvojakost. Kad čujem reći tradicija, imam uvijek jedan dio mene se uznemiri i hoće nekako zatuć. Tu riječ i sve što mi ona znači, a drugi dio ima neko poštovanje prema nasljeđu jezika, prema nasljeđu onog dobrog što zapravo nasljedujemo od predaka i od svi koji su, ako govorimo o književnosti, koji su pisali prije nas, koji su stvorili nekakve stepenice da mi kao možemo danas biti suvremeni. Da mi možemo drugačije istraživati jezik, drugačije koristiti jezik, drugačije koristiti figure pjesničke, da možemo na potpuno neki drugi način pisati nego što se pisalo prije 100 godina, nego što se pisalo prije 200 godina. Inače bi to bilo sve skupa dosadno. Ko je tebe pjesnički, uvjetno rečeno, najviše zadužio? Ja nemam odgovor na to. Nemaš? Mislim da mi je to teško reći. Mislim... U čiju maštu... U čiju imaginaciju si najrađe bježala, najduže? Ja ti to sad ne znam odgovoriti, evo. Možda ću se tokom razgovora sjetiti pa ću se vratiti. Dobro, dobro. Da. Reci mi, gledao sam neki dan intervju sa Petrom Handkeom i... Zapravo gledao sam to zato što sam znao da će Fraktura objaviti novi prijevod. Ja sam taj prijevod, naravno, kao i svi mi čitao već mi koje interesira Handke, u srpskom prijevodu i tad se zvao Užas praznine, sad je preveden konačno kao Nesreća bez želje. I zapravo on u tom intervju kaže, kada ga novinarka pita da li on piše o usamljenosti, i njoj se čini da piše u usamljenosti, on kaže da on piše o samoći. Ti su negdje, tvoji lirski subjekti se igraju sa
pitanjima možda osamljenosti, usamljenosti, a ja zapravo kada sam to išao osještavati sam shvatio da možda ne razumijem razliku, ili ti razumiješ? Ili ne želim razumjeti? E, sad smo u svijetu pojmova koje zapravo sami sebi definiramo, ja mislim. Samoća mi je teža, ima više težine i nekako mi se čini da je u njoj više konačnosti. A osamljenost može biti dobrovoljna i trenutna i privremena i vezana za neku fazu i potrebna. I potreba i potrebna. Nepotrebita. A može biti potrebita? Može biti potrebita sa, kao nekakav ovaj, entitet koji se onda hrani na... Pa kao alat manipulacije, onaj ultimativni. Da, da. Kao, tražim pažnju preko nje. Znaš, drugačiji sam, ja sam se izdvojio, ja sam se osamio, ja sam se povukao sam se, da. Da, da. Auto ekskomunicirao. Da, ali dobro si rekao, može biti zapravo i mjesto privlačenja pažnje. Mislim, da. Hoćeš mi malo pričati o njoj? Kako je nju bilo uhvatiti u pjesničkom jeziku? Pa, ovaj baš ciklus koji se zove Autobus za Trnavu, on je možda najviše vezan uz tu osamljenost i... Tu sam knjigu pisala, ja znam reći, u izolacijama, u nekim dobrovoljnim izolacijama, onako na rubu grada i na rubu neke svoje životne faze koja je baš osamljenost koristila kao plodnu neku potku. Hoćemo na tom tragu otvoriti, koja je to stranica, 16. I pročitati ju. Hoćemo. Glasno, jasno. Ha? Baš čudan početak. Sestra, kada si se rodila, moja se samoća podijelila na pola. U tvoje sam lice gledala pjevajući, mlada partizanka kolo vodila. Danas najbolje znamo koja je u čemu zakasnila. Čekamo nova rođenja, da budemo opet A+. Da vodimo ratove samo prema unutra. Kada dođe 27. vijek, opet ćemo dijeliti seboreju, strah od igle, potrebu za preciznim istinama i glasan smijeh. Bićemo kamen do kamena, dvije zmije u dva kamena, dva stabla divlje gnara iz vrta naše majke. Opet ćeš mi biti sestra. Wow. Pa, hajmo malo o tome što je pjesnik htio reći. kako ti je, i da li ti tražiš od ljudi, meni se čini da ne, ali ja to volim igrati na to, da mi se interpretira, da mi se negdje, ja znam da je to nezahvalna uloga za autoricu, ali ja volim nezahvalne uloge, mene one zanimaju. Da. Jer ovo je sad drugo je safe zone i oprobani način komunikacije o onome što mislimo da komuniciramo kroz poeziju. Dobro, interpretirat ću ti. Ajde. Doslovno je riječ o mojem obraćanju sestri. Dobro. I o osjećaju vječitosti našeg odnosa. Koji je specifičan. Ona je bila moja dugočekana i ljubljena sestra i njezina pojava je to moje djetinjstvo obogatila. I nekako ova pjesma govori o zajedništvu i o različitosti, ali kao da je reč o odnosu koji je neraskidiv, koji će zauvijek trajati kao ono inkarnacijama. Opet ćeš mi biti sestra. Kao da je ta neka ljubav, kako je ljubav i zahtjevna u zadanim odnosima, da je ta neka ljubav koja ima to nešto vječno. I da zapravo i neke te zajedničke i boli i neke stvari koje su nas obilježile i lijepo što dijelimo, da je to nekako vječno zapečačeno. Evo. To je pjesma o ljubavi. Dosta drugih priča pjesničkih tvojih o ljubavi pokazuje tu nakaradnu, bolnu, negativnu stranu, metamorfozu ljubavi u
mržnju, zlo, bol, nasilje. I onda se samo možemo pitati, je li bilo uopće tu ikada ljubavi? Bilo je. Bilo je, ali sjenke psihe, kada preuzmu vodstvo, onda se relacija između dva bića naprosto zasijeni, zatamni i onda neke druge sile preuzmu taj odnos i on onda u nekim slučajima završi nasiljem ili je u najbližim razlazom, to je još najljepše, ali ovo kad završi mučenjem jedno drugog, jedne druge, kako god, onda je to radikalno. Jesi li, kada si htjela opisati ta iskustva, razgovarala sa ženama kojima se to nasilje dogodilo? Jesi li, kako si se informirala o tome svemu? Čije si iskustva prenosila? Čije si iskustva zataškavala, pa onda duplo prenijela zapravo, ne znajući da si to napravila i tako dalje? S nekima sam razgovarala, s nekima sam, o nekima sam posredno saznavala. Evo, jednoj sam saznala iz medija i svjedočenja jer mi je bila susjeda. Neke su mi to osobno rekle, a neke i ne znaju da su u pjesmi, ali mislim da su dovoljno zaštićene da sam njihovu priču mogla prikazati bez straha da će se prepoznati ili biti ugrožene. Pitat ću te iritantno novinarsko pitanje, a ono se, ono ide ovako otprilike. Što je zajedničko svima njima? Svim ovim ženama, da. Kad govorimo o presiji. Da postoji nešto što je zajedničko? Patnja koju su, koju su otrpile. A ovo što je prethodilo patnje? Manjak unutrašnjeg znanja da se zaštite. Manjak emancipacije? Manjak emancipatorskog buđenja ili odsustvo emancipatorskog buđenja. Da. Neki dan sam radio sa jednim psihijatrom intervju koji mi je rekao nešto što me na neki čudan način užasno potreslo, kao da nisam to znao da je tome tako. Mi je rekao da ludilo uglavnom pripada siromašnim ljudima. Ja sam bio sav uznemiran oko toga, ja sam shvatio, pa da, pripada, i nasilje pripada siromaštvu. Znači, ono je, uvijek je ta priča o klasi zapravo, čini mi se. Da, da. Ili dominantno. Jednu stvar koju sam ja htjela kroz ove svoje likinje prikazati je da... Volim riječ likinje. Da. Nije samo vanjsko krivac, nije samo društveno krivac, nego je nekako to reverzibilno. U osobi su obrasci koji su, koji su trpeća struktura. Dakle, sad si spomenuo siromašno, spomenuo si klase. Dakle, ako neko nije razvijen, ako nije educiran, ako mu niko nije rekao, ako nema ogledne primjere u svojim pretkinjama, u svojem susjedstvu, u svojoj široj zajednici, da se odlazi iz neugodnih situacija koje su po nas opresivne, onda trpi, trpi do kraja trpi, možda do kraja života. Samo moje biće ugašeno, samo moje nekako duša slomljena. I ostaje u tome. I neke su likinje ostale. Ja ih znam i dalje znam njihove priče, neke koje su se razvijele, neke su stvarno ostale. Bezizlazno je. Je. Tek krug nasilja je jako teže. Ponekad je bezizlazno. Mi možemo izvana imati proteste, pisati u medijama, medijima čitati pjesme, poticati za žene da prijavljuju, ali ako iznutra nema odgojene svijesti da se odlazi, da se progovori, da se krikne, to može tako šutke trajati tisućljećima. I zato upravo je važno o tome govoriti, da taj glas negdje se uspostavi i da se zna da se na njega može pozvati ili
da on za tebe oblikuje nešto što ti ne možeš oblikovati. Da. A u nekom trenutku možda možeš i pobjeći. Što ti se čini da u toj sad silnoj medijskoj ono, propagandi, čak možemo reći, ideologiji sreće, ideologiji potrage za sobom, što ti se čini da ljudi traže u tom sebi, tom kojeg traže? Tako je jednostavno. Traže svoje pravo mjesto. Samo to. Samo to. Zapravo, to neko svoje tajanstvo da bude u skladu, da živi ono što stvarno osjeća, da radi ono što stvarno voli, da je u nekoj okolini u kojoj je ono pušten, u kojoj je to. Ne da je neprestano u ulogama i na krivim mjestima u kojima zapravo samo stalno osjećaš tu neku distorziju i u tijelu i u vlastitom govoru i u vlastitim aktima. Tako ta potraga za sobom, to mislim, to je sad već onako neka kao iz self-help svijeta, onako već je to ufucano dosta što je to potraga za sobom. Odnosno, ja mislim, stvari puno jednostavnije da sve te upute su često i suvišne, ono, da su dio ono, mašinerije prodaje sreća, jer ja uopće ne mislim da treba biti sretan. Uopće mi to, ja sam nekako odustala od toga da je to neka nužnost. Ne mislim da je poanta biti sretan, da je to ono, da je taj neki shiny moment, da moraš biti ono, na visokoj vibraciji. Ne, samo nekako usklađen sa tim da to unutrašnje mjesto, jer svako od nas ima nešto, neki mali dio koji mu pripada u svijetu, u okolini, u sebi, na poslu. Da to unutrašnje mjesto da bude usklađeno sa mjestom u realitetu, u stvarnosti. Wow. Ja sam ti htio ponuditi u strahu da mi nećeš htjeti ili znati odgovoriti, ne znam kojeg razloga, sam ti htio ponuditi smiraj, kao da li traže mir, da li traže... Ne. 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 Mir i sreću. Pravo mjesto. Pravo mjesto. Pravo mjesto. Wow. Ja mislim, što je mir? Ono, u trenuće kojeg i onako dok smo u tijelu ne možemo do kraja. Dakle, ta stremnja je, to stremljenje je i onako neizvodivo. Tako da, mislim da se treba prepustiti grozničavosti i neurozi i neskladu i disharmoniji. Ako je ona pokretač u kojem se pomičemo prema svom pravom mjestu, da, ono, budimo neurotični, ok. Budimo u nekoj fazi nesretni. Dok se nekako ne uskladimo. Približimo tom nekom pravijem mjestu, istinskijem mjestu. Kada kao pjesnikinja stvaraš tuđe glasove, svoje glasove, podrazumijeva se da operiraš sa tim terminima koji isto znaju biti iritantni, zato što ljudi zapravo često ne znaju o čemu govore kada o tome govore. I nisu oni krivi za to. Kriv je sustav, krivo je obrazovanje, krivo je to što se nije htjelo pojasniti. Ali, na primjer, u tom nekom pjesničkom svijetu se često govori o ja, jel? O tom lirskom subjektu, s druge strane, govori se o egu često, kojeg treba nadići da bi se došlo do istinolikog. A što tebi znači i ego i ja, van onoga što znamo da u psihoanalizi znači, da, recimo? Da, je. Lijepo mi je vidjet u poeziji kad je lirski subjekt neizjednačen sa tim ja kao autobiografskim, nego kad je kao nekakva duga koja može natkriljavati i koja može onda u bilo čemu pisati, a to ja je neprisutno. Ja mislim da je to najveće umijeće. Da su to najveći pjesnici, da se u tome ogleda da što je manje tog ja, da to zna biti sažetije, istinskije, ljepše, čišće.
A dok god ja tako intenzivno opterećuje pjesnički tekst, mislim, može to biti ok, nije ništa loše, ništa dobro, ali možda se čak ovdje ne bi bavila egom. To mi možda pripada nekim drugim kasnijim fazama operiranja u polju, nego baš ovo što si rekao, što je zapravo lirski subjekt i koliko je on iz ja, koliko je iz autobiografskog i gdje je njegovo mjesto. Onako, lijepo mi je kad je nekako nevidljiv, kad je izmaknut, kad je kao čak metafizičan, evo tako. Ja što meni je uvijek bilo zanimljivo, i to kad sam išao studirati komparativno, sam negdje išao osvještavati, zanimljivo je ta mitologija umjetnosti, znaš, to koliko proizvođači umjetnosti imamo potrebu vjerovati da je ona lijepa i dobra. Neovisno tome kako smo se kasnije obrazovali, formirali, postajali svjesni da ona ima nekakvu i drugu društvenu funkciju, da obavlja nekada i propagandne naloge koji znaju biti ekstremno toksični i po zajednicu i po ovoga pojedinca, jel? U sredini stvari. Kada je tebi umjetnost opasna, odnosno loša? Je li ima tih trenutaka? Samo kad mi je plošna, kad vidim da je provodnik, možda neke aktualnosti, pomodne ideologije. Samo kad vidim da je šuplja, da je nesubstancijalna. Ali to se lako nekako očita. I bilo koji žanr umjetnosti, bilo koja grana. Mislim da je to dosta vidljivo. Kad je onako baš nesubstancijalna, evo to bih rekla. Nemam uopće drugog objašnjenja. Ja imam prijedlog da nam pročitaš 22. stranu. Po naređenju. Po naređenju. Mislim, ti svakako možeš predložiti ovaj... Ne, meni jako drago svoj... da si ti svoje bilješke napravio, to mi se sviđa. Ima dana. Ima dana u kojima nitko ne nazove. Ti zaboraviš, Bog zaboravi. Vibrafon se pali, vjetar svira palicama, srce mijenja frekvenciju. Nitko to ne smije gledati. Ima dana, na pidžamu jaknu, trk po mlijeko, četvrt kruha. Ima dana, ne promijenim gaćice. Cijeli dan jedna pjesma, razmještanje interpunkcija. Tijelo se zatvara, pore dišu mekim potezima. Ima dana, svečani ručak, fini mini, limun na izmaku, med u kristalu. Ima dana, plime svijeta navaljuju, teško ih izdržati. Ima dana, prikazuješ se kao mogućnost ljubavi, teško ti odolje. Wow. Kaže Orhan Pamuk. Problem pravog pjesnika zapravo je uvijek isti. Ako je dugo sretan, postane otrcan. Ako je dugo nesretan, ne može u sebi naći snagu na koju bi se njegove pjesme mogle osloniti. Sreća i pjesništvo to ne može dugo zajedno. Nakon nekog vremena ili sreća obezvrijedi pjesnika i njegovu poeziju, ili mu prava poezija upropasti sreću. Stoji bome. Zašto je pjesnicima sreća toliki problem? Pa nije problem. Mislim, to je, mislim, nije on prvi ovo rekao. Ma ne, pa mislim, ima nekoliko pjesama na to poru, da mislim, zapravo sretan čovjek kao nema potrebu pisati poeziju, jer je toliko ono ispunjene. Njegove su stanice već toliko zadovoljne. Šta će sad tu još nešto pisati, neke pjesme? Pa ne, to ispada da poezija stvara sreću kod tih nesretnika. Nesretnika. Pa mislim, od očajnika. Da, mislim da ne stvara poezija ni sreću, ni nesreću, niti se piše ni sreće, ni nesreće. Ali da, zato sam zapravo i ono tvoje prethodno pitanje o sreći kao idealu, kao nekom mjestu na koje želimo doći, odmah sam to demantirala. Da mi sreća uopće nije nikakav motiv, nego čeznem pravom mjestu, a ne sreći. Tako da,
Ja samo skupim svjedočanstva. Da, zgodno mi je to. Ali ovo što si Pamuka sad citirao mi je jako lijepo. Ono kad sam govorila da je okej biti neurotičan, da je okej biti grozničav, da je okej prolaziti kroz neke ono traumatsko-patničke faze, da to sve nekako ide u valovima, u meandrima. I da u tim meandrima onda su dobre prilike za pisanje. Baš u tim, u tim valovima, u tim mijenama. Da poezija dolazi iz mijena, evo tako bi ja to rekla. Ne ni sreće, ni nesreće, to su mi prezatvoreni pojmovi. Evo, dolazi iz mijena bića, iz mijena autora. Brodski kaže da postoji jedna gora stvar od spaljivanja knjiga u tom trenutku, jer on to nije detektirao, kaže to je nečitanje. I ja se sjetim, da sam danas nešto čitao, pa nisam se mogao zapravo sjetiti gdje sam to pročitao, ali jedan bosansko-hercegovački autor je u jednom svom mini eseju, ili možda čak intervju, više se ne sjećam, rekao da je čitanje znak slobode i privilegije i sreće. Yeah. Opet je sreće. Pa malo da nekako imam osjećaj da, naravno, kod svih pravih autora je čitanje pretpostavka. Čitanje dolazi prvo, jel? Pa molio bih ti da mi malo pričaš o svojim čitanjima, o svojim problemima sa čitanjima. Mm-hmm. Imam velikih problema sa čitanjem. Mm-hmm. To je prvo izbor. Mm-hmm. Drugo je koncentracija. Treće je kontinuitet zadržavanja u tekstu. Disciplina teksta, disciplina ostajanja u tekstu. Dakle, odanost namjeri. Tako da imam problema sa čitanjem, ali to je stvar ono kao da neki viši upravljač kaže da ćeš do kraja, sad ćeš se ovome posvetiti, sad ćeš se onome posvetiti. Tako da čitanje ono mora biti i mora imati neku organizaciju, mora imati neku namjeru. Inače tako ono stih ja nas vodi pa što bude. Ali, mislim čitanje kao proces, to je mlada aktivnost ljudske vrste. Ona ima tek nekoliko tisuća godina je stara. Kažu da čak mozak nema razvijen... Department. Nema razvijen department, da je to ono nevjerojatno zahtjevan kognitivni proces. Dakle, ono vrlo, vrlo mlada aktivnost. Zato se toliko i govori godina čitanja, čitajmo preporuke za čitanje. Pitanje je koliko se to može izvana istimariti, preodgojiti. Mislim da je ono baš potreban veliki neki samoodgoj, velika ono snažna namjera. Jer mislim, čitanje nije jednostavno. Možeš odlučiti biti prodoran, prodirati u vlastitu inerciju da bi se taj proces događao. Čitanje isto ne stvara ni dobre ni loše ljude, jel to ne, znamo? Pa ne, ne, ja... U povijesti nije vrijednost po sebi, jel? Neko ko čita ili čitalački čin, očito ne čini ni dobre ni loše ljude. Ni dobre ni loše i čak ono kad razmišljam kao se kaže da bi mogao pisati moraš prvo čitati. Da, ali neki ljudi su pročitali knjižnice, ne mogu apsolutno sami ništa stvoriti. Mm-hmm. Neki su puno, puno manje načitani ili uopće im nije je književnost prvi dom. A pišu genijalno. Ono, mislim, ne znam, Nikanor Para je bio fizičar, Nesto Sabato, matematičar. Ono, to su ljudi koji dolaze iz potpuno drugih nekih polja, znanosti. Ali je kanal bio za poeziju otvoren i bili su, i prozu, bili su genijalci. Tako da, puno je tu slojeva. Nije to sad baš tako, ja ću sad čitat, pa će to sad sve ići tako, ono, štreberski. Što ti je bilo posebno mučno čitati u životu? Sjećam se srednje škole, ono, kad sam se bila odlučila da, osim što smo čitali Homera i Iliadu i Odiseju, ja sam se bila odlučila da ću ja pročitati za fakultativno i Eneidu od Vergilija. Onda sam se ja bila zatvorila
zatvorila nekoliko dana dok nisam to pročitala do kraja. Iako to niko od mene nije tražio, to nije bilo lektirne obavezno, ja sam rekla ako se može Iliada i sve, može se i Eneida pročitati. Onda kad sam to završila, sam shvatila da sam to mehanički pročitala, a da je zapravo nije razumijevanje bilo ekvivalentno. Da, da, bilo je neke faze u životu kad bi se natjerala da čitam, a onda bi na kraju shvatila da je možda manjkalo razumijevanja ili neke možda psihološke zrelosti koje bi onda primile taj tekst. I zato je, mislim, da je dobro vraćati se nekim knjigom. Recimo, ja se uvijek vraćam Ani Karenjini svako 5 godina. Ono, i uvijek mislim se, wow, koja likinja. Ono. A kakva je likinja? Veličanstvena, ono, veličanstvena, duboka, ranjiva, očajnica, jadnica, predivnica, sve, ono, sve, ona je sve. Ali ono, mislim, normalno da je sa 15, kad sam se srela s tim tekstom i sad sa skoro, neću ni reći koliko godina, kako se čitatelj i čitateljica razvija, tako je odnos sa likinjom drugačiji. Jesi li ju nekada ne razumjela? Jesam. Mislim da je nisam razumjela do 35. uopće. Ja sam to ponosno čitala, ali ja uopće nisam do 35. godine razumjela ono, njezinu potragu i čežnju i oče nisam uopće to mogla shvatiti. Mm-hmm. Ja sad se ponovo spremam čitati, tako da... Daj mi još malo pričaj o njoj. Kako ju, je li imala ikakve veze ili utjecaje na ove tvoje junakinje? Ne vidim taj utjecaj. Sad sam se zapravo slučajno njej sjetila kad smo govorili o čitanju. Mm-hmm. Recimo, kako je to knjiga kojoj se vraćamo. Mi smo u nekom autodestruktivnom ključu. Ma ima. Mislim da ima. Mislim da je ta tema emocionalne gladi mi je velika tema. Mm-hmm. I da iz nje mnogo toga nastaje i lijepog i destruktivnog, zato mi je ona mi je jako važna kao lika. A Madame Bovary? Pa on je drugačiji lik. Mm-hmm. On je drugačiji lik. Meni bliskija mi je Bliskija ti, Anna? Bliskija mi je, da, puno mi je bliskija. Wow. U jednom razgovoru si meni zapravo rekla, i to sad želim da revidiramo opet. Dobro. Rekla si, intimno me zanima duhovnost, joga, jel? I negdje je bio tvoj intelektualni interes da to negdje pospojiš. Aha. Prijenos osobnih promjena kroz duhovne prakse joge. Ali mene zanima osobna promjena kroz poeziju. Mm-hmm. Da li je poezija imala tu ulogu u tom nečemu što se zove osobna promjena? Da li je odradila nešto na što nisi računala? A da je bilo pozitivno? Je, odradila je nešto što mi nije dalo ništa drugo. Odradila je vježbanje poniznosti. Jer se meni nekako čini da mi ne uspije uvijek razumjeti i zbližiti se s pjesničkim tekstom. I onda to zbližavanje svaki put iznova i iznova i iznova i kao neko guranje sebe u strpljivost koja ide prema razumijevanju, prema stapanju i prema onome to. A to je zapravo transcendentalno. Mm-hmm. Taj neki moment kad se dobije ključ. Ne znam da sam dobro objasnila. Ja ti vjerujem. Ja mislim da je to dovoljno. Evo. Ja bih da nam 28. stranicu otvoriš. Jesi li spremna? Na televizoru je ogrlica od ogrca. 2 godine ne slušam vijesti. Televizor sam prekrila srebrnom krpom
i ogrlicom od ogrca. Na stoliću narančasta keramička vaza. U njoj smilje skrka. Ne silazim često na zemlju. Naporno, brate, mrtvi se na čudnim mjestima pojavljuju. Očevi iz ljubavi mlate kćeri dok im dušu ne ubiju i tijelo pripreme za hitnu pomoć. Gdje god takneš, šuga im rakoča. Znam, televizor na ofu neće zaustaviti zlo. Ti se, molim te, zaustavi. Ne pričaj mi o kraju svijeta. Kraj je već počeo. Prehodali smo ga kao gripu. Sad smo slabi na nogama, srce jedva kuca. U tkivima pulsira psihosomatski premor. 2 godine ne slušam vijesti. Okrećem se mitovima, nesvjesnom, snovima. Pokraj kreveta držim bilježnicu i pišem. Noćas je mjesec osvajao svjetlom. Sve je bilo voda. S klaunom sam plesala po stropu. U haljini s perima paunova. Olujni oblaci rasli mi među nogama. Ne palim televizor. Ostajem u tišini. Okrećem se babskim vjerovanjima. Prve se procvale ljubice za sreću jedu na tašte. 6. je nedjelja kroz godinu. Na televizoru je ogrlica od ogrca. Karnevali pijani počinju. Radujem se, ne zbog vina. Mutni su dani arhivirani. Zbog maskiranih. Kad stave maske, svi se vidno proljepšaju. Na televizoru je ogrlica od ogrca. Iz tepiha noću cvijeće raste ubrzano. Ova mi se zima zgadila. Preživjela sam trpajući u sebe svjetlost naranči. Ponekad limun, kumkvat, grejp. Stiže još jedna nedjelja kroz godinu. Ručat ćemo Mihalićeve pjesme i ljubica na salatu. Nikad se nisam oslobodila čežnje da u svemu uspostavim bezvremeno. Dobro je, ako me pitaš. Najgore je prošlo. Na meniju su ljubice za sve obroke. Zar si išta manje očekivao od mene? Wow. Hvala ti. Čudno kao da je anticipirala ovu zimu. Vjerujemo u magičnu poeziju, ali vjerujemo i u elemente anticipacije, onda samim time. Kako si preživjela ovu zimu? Isto. Kao da si znala? Da. Isto. Wow. Znači, strah toga, tog što poezija može napraviti. Sad te to ponovo pitam. Pa nije, ali se čudim svaki put iznova, baš tim anticipacijama koje ono... Rekli su mi isto već neki čitatelji da su otkrili anticipiranje sadašnjeg vremena. Tekst koji je nastao ranije, koji je kao imao neke te prekognicijske momente. I, mislim, je zastrašujuće, ali naprosto tako. To ni došlo iz racionalnog, tako da... Pa je Freud je rekao da su ga pjesnici ovoga, da su ubrzanije dolazili do nekih zaključaka. Nismo mi to izmislili. Da. Ja bih da nam još malo čitaš. Evo, reci. Barbika je Kurt Cobain. Da. 50. strana. Treba mi da znaš stranice. Pa evo, zabilježio sam. Sve sam... Bravo. Barbika je Kurt Cobain. Ispred vrtića u 15 do 8 žena s barbikom. Snena u tajicama. Upravo je ostavila kćer. Njih dvije izdržat će do 5. Izdržat će koliko treba. Razvojenost, izdaju. Same izdržat će. Popila sam Normabel. To je jedini način da se isključim ako znaš za kakav novi posao. U ruci joj se trese Barbikina kosa. Barbika je Kurt Cobain. Mrtva, a žestoko drma. Krenula sam na vlak. Kad sam ispred vrtića srela ženu s barbikom, njezine snene oči, duge barbikine noge, sapete rukama koje su upravo pomilovale kćer. Govorila je. Popila sam Normabel da izdržim. Gade mi se svi ti servilni Hrvati oko mene. Komentirale smo otpuštanje radnika u medijskim kućama, lažno suosjećanje uprave, otkaze opravdane štednjom. Komentirale smo znance, psihopate i rekle: "Bumo se čule!" Barbika i dalje mahala grivom,
svirala bez gitare, vrištala bez glasa. Serve the servants, oh no, that legendary divorce is such a bore. Wow. Ja stalo govorim wow, a dam ti što drugo reći. Kaže Danko Miljković da je pjesnik oduvijek bio onaj koji u drugima liječi bolest od koje sam umire. To je naravno pjesnički osvrt, ali volio bi da ga možda iskomentiramo. Da, liječi bolest od koje sam umire. Prepoznaje mjesta koja su i u njemu. Mm-hmm. Mislim da je to više prepoznavanje tih istih mjesta, jer ako ih nemam u sebi, ne mogu ih ni vidjeti. Nemam čemu dat glas ako taj glas već nije nekako spreman da uspostavi komunikaciju s drugim. Mm-hmm. Meni djeluje kao da je to liječenje samo osvjetljavanje. Da, osvjetljavanje je, mi se baš sviđa kao osvjetljavanje. Mm-hmm. Ali mislim, osvjetljavanje je koje je relacija osvjetljavanja. Mm-hmm. Reci mi, što sada pripremaš? Pa pišem neke pjesme, nemam pojma na što će to izaći, je li to uopće čemu. To sad neka sirovina je sad tu u nekom vrtlogu i tako. Evo, pišem pjesme. Pišeš pjesme? Jako, jako novo. Hoćeš li se okušati u nekim drugim formama? Je li te to zanima? Pa zanima me, ali kao da mi nije vrijeme. Mm-hmm. Ono, kao da ne bi to sa sobom izvodila nasilno. Mm-hmm. Nego, ono, ako se desi, ono, ne bi to sad, ne bi bila ambiciozna oko toga. Mm-hmm. Jer mislim da onda to nekako ne bi dobro bilo, nego ako se stvore neki unutrašnji uvjeti koje nisu samo vrijeme, znači ono kaže, ja ću se sad osamiti, otići ću na rezidenciju i tamo ću sad biti 2 mjeseca pa ću onda pisat. Mislim da nije stvar u tome, nego da to mora doći iz nekih malo drugačijih prostora. Da nije samo vrijeme, da nije vrijeme jedini uvjet, ne vrijeme ni volja, nego da moraju biti neke druge silnice žive da bi se to desilo. Znači možda mora biti života malo. Aha. Mm-hmm. Aha, aha. Života, ali ne ovog stagnacijskog. To je, mislim, uvijek imamo i taj unutrašnji život i taj to vanjsko luđaštvo koje nas nosi nas rijeka, ali mora se tu nešto, neki otponac otvoriti. Tebi riječ dosada nije poznata? Ne. Nažalost, ne. Morala bi da je nekad malo dosadno, ali... Mm-hmm. Ne, nije poznata. Mm-hmm. A tebi? ne. Ja, mislim, zaista ne. Ne sad da se time treba hvaliti, ali... luda glava je luda glava. Luda glava je luda glava. Nema tu pomoći ni lijeka. Zato sav taj mir i sva ta sreća batali. Batali. Sanja, hvala ti, bilo mi iznimna čast. Hvala ti puno na pozivu i pozdrav svima koji su nas gledali. Gledajte nas i dalje. I ponavljajte ovo gledanje i čitajte Sanju Baković. Bok!